Hvala vam svima od srca. Moram priznat i ja iskazati svoju radost da sam danas ovdje s vama, došao ovako iz daleka, iz Pule, potegao tih nekih gotovo 800 km. A znate, meni se čini da malo tko je tako dosjetljiv kao što su to fratri. I onda mi fratri, kad tako u našem životu se zaželimo jedni drugih, izmislimo kakvu tribinu ili trodnevnicu da se malo družimo. Tako da evo, meni je istinski drago da sam opet ovdje, iako sam član Zadarske Franjevačke provincije, doista me veže i ljubav i prijateljstvo i bratstvo s fratrima ove Hercegovačke Franjevačke provincije. Budući da ćemo nešto govoriti o strahu koji pogađa naš život i od kojeg ponekad ne možemo pobjeći u svom životu i prati naš život od početka do kraja, kada evo već govorimo o fratrima Hercegovačke Franjevačke provincije, onda moram reći o svome strahu. Kad sam tek završio novicijat, onda su mi rekli da idem kod Hercegovačkih Franjevaca. Pojma nisam imao koji su to ljudi, niti koje su to osobe, a kako mi ljudi najčešće kada o nečemu vrlo malo znamo, onda stvorimo nekakve predrasude, tako sam i ja, budući da sam s otoka Krka, stvorio predrasude u Hercegovcima. I odmah mi se uvukao strahu pod kožu. I onda kad sam došao živjeti u Dubravu sa hercegovačkim fratrima i upoznavajući njih i njihov život i ove navike i upoznavajući kroz njih vas i ovaj pobožan narod, mogu doista reći ne samo da sam se oslobodio straha, nego da sam zavolio Hercegovinu. Tako da su mi rekli kad sam otišao iz Zagreba da sam postao počasni Hercegovac. A i danas kad sam vozio Hercegovinom, stvarno sam se osjećao kao da sam doma. Gotovo svako selo i zaseok već znam. Tako da stvarno mi je radost da sam s vama i želio bih reći i podijeliti tu svoju nadu, jer doista radost ubija naš strah. I danas ćemo nešto razmišljati o tom strahu koji se tako lako vuče u naš život, koji tako lako postane dio našeg života i onda nas toliko optereti da više gotovo i ne znamo slobodno živjeti. U našem životu doista gotovo da nema trenutka kada ne živimo u nekom strahu. I to je stvarno tako. Ali kao što postoje različita razdoblja u našem životu, tako postoje različita razdoblja u življenju straha. Ima trenutaka kad smo toliko zastrašeni da više ne znamo kako živjeti. Ali ne samo da ne znamo onda mi kako živjeti, nego ne znaju najčešće ni oni koji s nama žive kako živjeti zajedno s nama u tim trenucima. A druga stvar koja nam se dogodi, osim što ne znamo kako u tom trenutku reagirati i kako se tako ponašati, onda nam se čini druga situacija kada živimo razdoblje da smo nekakvi, što kaže jedna pjesma, heroji ulice. Pa mislimo da bi mogli razvaliti pola grada koliko imamo hrabrosti i snage u nama. I važno je prepoznavati te životne trenutke u svom životu. To je važno iz više razloga. Zato što to su trenuci koji nam pomažu da živimo sa svojim vlastitim strahom. Osim toga, druge dvije su važne stvari, sve nekako dualno. Važno u našem životu i ovo. Mi ljudi smo takvi da kada o nečemu govorimo, onda zauzmemo dva stava. Ili smo strašno za to, ili smo strašno protiv toga. Sve dualiziramo. Mi znamo reći ili je nešto od Boga ili je nešto od đavla. A znate, između toga od Boga i đavla ima jako puno ljudskoga. I u tom ljudskom se nalazi taj strah. I zato čim počinjemo govoriti o strahu, trebamo se upozoriti na jednu stvar. Niti da ga demoniziramo, da kažemo da je u potpunosti ono đavla, a niti da potpunosti kažemo da je od Boga. Strah je nešto sasvim ljudsko. Ono što pripada čovjeku, ono što je naše. Osim toga, mi ljudi kad o nečem počnemo pričati, onda govorimo kao da sve znamo o tome, a najčešće pojma nemamo. I u tome prednjačimo najčešće mi ljudi crkve. Moramo biti iskreni prema sebi.
Koliko puta nešto govorimo što se kaže ex katedra kao da smo gospodari toga znanja, a nije to baš sve tako. Zato i mene ovome strahu malo nekako nagnalo da razmišljam o tome, da se suočavam s tim, da razmišljam o tome, ali da nešto potražim o tome, što taj strah doista jest. Kako živjeti sa tim svojim strahom, kako se suočavati svakodnevno s onim što nam strah donosi. I zato bi volio najprije s vama analizirati tu riječ strah. Budući da neke stvari ne znamo, znamo samo na nekoj pojmovnoj razini, tako je važno da i taj pojam strah razlomimo, kako bi nam bio jasniji. Kaže Hrvatski enciklopedijski rječnik ovako: strah je neugodna emocija, stanje uznemirenosti i zabrinutosti kao fiziološki odgovor na naslućujući ili prepoznati izvor opasnosti. Koliko termina, samo što ih još više ne znamo. Prva stvar jest da je neugodan. Strah je neugodan. I strah nas, kada nas zarobi, kada nas opsjedne, onda mi postanemo nezgodni. Zato što smo opterećeni tim strahom. Strah nije ugodna emocija. Ono je teška emocija, ali ono jest emocija. A vrijednost emocija ili osjećaja je u tome što one daju boj u našem životu. Znate, kad vidite neku sliku, kao što su ovdje ove postaje Križnog puta, onda puno u nekim situacijama, u nekoj slici govori boja onu poruku koju nam želi prenijeti. Tako i s našim životom. Osjećaj govore kakvu boju mi života imamo. U što smo mi to zaodjenuti? Što to nas nosi? Kako se to mi prikazujemo? Strah je neugodna jedna emocija, nije tako pozitivna, ali strah je primarna emocija uz gnjev, radost i žalost. I zato je važan. Zato je važno prepoznati ga, znati što je i onda jednostavno djelovati onako kako moramo, ne dopuštajući strahu da nas nadvladava. Stanje u koje nas uvodi strah je stanje uznemirenosti. Čovjek kad je u strahu ponekad ne može kontrolirati svoje reakcije. Ne može u potpunosti sebe zakočiti ili nekako određeno reagirati kako bi htio kada onda nema strah. No strah i samoga toga nije negativna emocija. U strahu ima puno pozitivnog. Iako je nešto što nas ponekad pokaže našu uznemiranost, našu užurbanost, našu nepromišljenost, strah ipak ima i puno toga pozitivnog. Postoji jedan okidač koji je jako važan zato kada strah preuzme potpuno čovjeka. A to vam je u onom trenutku kada strah prijeđe svoju mjeru. Kada više nije primjereno uključen u naš život. Kada mi više ne možemo vladati svojim strahom. U tom trenutku strah postaje opasan za nas i za naš vlastiti život. I zato bih volio da prepoznamo najprije ovo pozitivno, a onda ovo negativno. Kako bismo mogli taj strah, koji nužno prati naše životne korake, mogli usmjeriti na dobro. A dobro izgrađivanje naše osobnosti, dobro izgrađivanje naše osobe, dobro je uključivanje u ono što nam je Bog dao kao dobro, a to je vrijednost Kraljevstva Božjega, kojega mi ostvarujemo svojim vlastitim življenjem i poslanjem u ovome svijetu. I zato da je strah za nas izgrađujući, ja vam mogu reći na jednom svom konkretnom životnom primjeru koji sam nedavno doživio u Puli. A to je, kako idemo sada u blagoslov obitelji, onda naiđemo na svašta. A ono što meni najviše utjerava strah u kosti, to su psi. Pas. Ja ulazim u dvorište, pas laje, ja pobjego, ali pobjego sam iz straha. I sad meni kažu žena, ma neće vam ništa, padre, samo vi uđite. Ja kažem, to znate vi da neće ništa, ali ne zna on. I to je najveći problem, što pas ne zna da mi neće ništa. Ali da mene napadne, ko bi mene onda spasio u tom trenutku? Dakle, čovjekova reakcija na neki određeni strah je bijeg. Želi pobjeći iz te situacije opasnosti.
Želi pobjeći iz one situacije koja ugrožava njegov život. On je prepoznao nešto kao opasnost i sada fiziološki, tjelesno bježi od te situacije. To je ono što se nama događa. Jean-Paul Sartre jedanput rekao ovako, da tko se ničega ne boji, taj i nije baš normalan. Ako se ničega u svom životu ne bojiš, očito ti nešto nije sa šufitom u redu ili potkrovljem u tvojoj glavi. Nešto ne stoji dobro, nešto nije u redu, nešto ne stoji. I zato moramo reći da je svaki život koji nema realnog straha, stvarnog straha, nerazuman život. Ako ti nemaš neki stvarni strah, onda ti nisi baš razumna osoba, odnosno ne razmišljaš u svakom trenutku onim darom koji ti je Bog dao. I zato će Heidegger, jedan drugi filozof, nije važno koji, reći ovako, da je strah otvara vrata prema autentičnom postojanju. Onog trenutka kada ti želiš ozbiljno početi živjeti svoj život, moraš se suočiti sa svojim strahovima. A zašto? Zato što nam strahovi govore o našim granicama. Najopasnije su osobe koji nemaju granice. To su najopasnije osobe. I zato čovjek kada se susreće sa svojim vlastitim limitima, ono dokle može ići, tada se suočava i sa strahom. I tada otvara ono što kaže Heidegger, autentičan prostor postojanju. On počinje stvarno živjeti, zato što vidi da je ograničeno biće, da ima nekakav određeni strah, da nije apsolutan, kao što je netko drugi apsolutan, o čemu ćemo kasnije govoriti. I u tom određenom i pojmovnom određivanju koji mi prepoznajemo sa strahom i bojom, postoji još jedan pojam koji je jako važan, a koji je možda i bio razlog da su mene pozvali. Zovem se Bojan, a kažu za strah neki put i bojati se. Ima hrvatska riječ bojazan. Ali postoji razlika između riječi strah i riječi bojazan. To vam je vrlo jednostavno za shvatiti na jednom očitom primjeru. Strah koji neka osoba doživljava kad se susretne s osobom koju voli. Voliš neku osobu i ti se susretne s njom, ali ti ona uopće ne pokaže svoju naklonost, niti se ne osvrne na tebe. I ti to doživiš kao nekakav životni strah. A bojazan je nešto drugo. Bojazan je zapravo kada smo kod zubara, dođete kod zubara i sad on uzme bušilicu i krene prema vašim ustima, a vas protrne od straha. To je bojazan. Zašto? Zato što nakon što otiđete od zubara više nećete imati taj strah. Oslobodili ste se toga, riješili ste taj problem. Ali ovo što vas netko ko vas voli nije pogledao, o tome ćeš ti poslije dumati u svojoj glavi 3 dana. Zbog čega to nije napravio? To će postati izvor tvoje čitave preokupacije. Zašto ta osoba mene nije pogledala? Ja doživljavam nekakav strah. To je ono. Strah je ono što vam se uvuče u život i o čemu neprestano mislite. To je strah. A razlog je jedan jednostavan. Zato što strah pogađa srž našeg osjećaja samovrijednosti. Kada ja sebe ne prepoznajem kao vrijednu osobu, onda najčešće živim u strahu. Zato što moram neprestano od drugih primati tu vrijednost. Kršćani su ljudi, a vjerujem da smo svi mi kršćani, oni koji su prepoznali vlastitu vrijednost. Ali ne u svojoj snazi, ne u svojoj ljepoti, ne u svojoj pameti, nego u čudesnosti Božjih dijela koje je očitovao u tvom životu. Ti si ljubljeno Božje dijete, ti si vrijedan, Bog je radi tebe i radi tvojega spasenja postao čovjekom. I kad čovjek to shvati, pa postaje manje frustriran, rješava se svojih strahova, rješava se potrebe da stalno stvara neke životne proteze. Znate, ljudi kad im nešto nedostaje, onda žele to nadomjestiti nečim drugim. Bilo izvanskom ljepotom, šminkanjem, mirisom, što ja znam, svime čene.
Ono kada čovjeku nešto nedostaje, želi to nadomjestiti nečim drugim. Ali kad čovjek spozna svoju vlastitu ljubljenost od Boga, stvoritelja, koji ga je htio takvog kakvog jest, koji ga je htio u toj situaciji u kojoj sada živi, i onda se čovjek oslobađa straha. Zato što pronalazi svoju vrijednost u Gospodinu i njegovom daru, a ne u svojim ljudskim osjećajima i kriterijima koje mi tako lako ljudi postavimo. To je ovaj rječnik koji se tiče našeg hrvatskog jezika, ali i naših stvarnih odnosa. Postoji jedan rječnik koji je važniji za nas kršćane. To je rječnik koji najčešće iščitava naš život. To je Biblija, Sveto pismo. To je rječnik koji bi trebao postati dio našeg kršćanskog života. Ono kad nešto osjećaš, onda želiš provjeriti, ma što ti Bog kaže o tome? Što onaj koji je mene stvorio, kojem je stalo do mene, koji me voli u potpunosti, meni ima poručiti. I zato vjernik s ljubavlju prihvaća tu Božju riječ, prihvaća taj njegov dar i traži tamo snagu za svoj svakodnevni život. Biblija često progovara o strahu, zato što je to ono što opterećuje čovjekov život. I ono što je jako važno za shvatiti u svom životu i odnosu prema Bogu, a to je da mi ljudi i kršćani isto često mislimo da postoje neki dijelovi našega života koje moramo pred Bogom sakriti. Ali Božja riječ i njezina snaga otkriva nam nešto drugo. Želi nam reći, Bogu je sve znano, Bogu je poznat tvoj život. Bog želi ući u svaku tvoju životnu situaciju, jednako tako i sa strahom. Znači, ako želite nešto sakriti od Boga, onda mu niste u potpunosti povjerovali. I zato ne bojte se Bogu otkriti tmine svoga života. Sveti naš otac Franjo je često molio, Bože, prosvijetli tmine moga života. Jer on je svjetlost, jer on je snaga, jer on je istina. I zato je važno živjeti pred Bogom. A to pokazujemo primajući i prihvaćajući ovu Božju riječ. Biblija, kao što sam rekao, često govori o strahu, ali ona govori o strahu na jedan zanimljiv način. Jedan teolog, poznati Hans Urs von Balthasar, će reći da Biblija ne poznaje straha pred strahom. Biblija o strahu ne govori sa strahom. Ona se suočava sa strahom bez straha, zato što nema nikakvog interesa. I druga stvar, zato što je Božja stvarnost. Zato što progovara s Božje perspektive. Zato što nam donosi Božji pogled. I Biblija pred strahom stoji kao pred stvarnošću koju treba neprestano nadvladavati, pobjeđivati u svome životu. I ono što je zanimljivo i što je specifično za Božju riječ, koja nastaje u jednom povijesnom vremenu, takav kakva jest da ona nikad ne skriva strah od svojih glavnih junaka. Ako ste samo slušali Božju riječ u liturgiji crkve, kada čujete na misi ili negdje gdje se već navješta ta Božja riječ, onda ona progovara da su oni glavni akteri, glavni glumci, glavni likovi imali strah. Ona to ne skriva. I baš joj to daje vjerodostojnost. Jer da je to ljudska riječ, onda bi taj strah htjeli prikriti. Jer takvi smo mi ljudi. U nekom akcijskom filmu koji mi često gledamo na našim televizijama, nećete vidjeti da glavni junak osjeća strah. On nema straha. On može, ne zna nija što se uništiti. On uopće ne poznaje strah. A Biblija kada govori o svojim glavnim junacima, govori o njima kao osobama koji proživljavaju strah, koji se bore s tim, koji imaju ozbiljan problem sa time. I zato je važna ta Božja riječ, zato što nam ništa, što kažete vi u Hercegovini, ovdje ne masla. Ona nam ništa, ajmo reći tako, ne prekriva, nego nam daruje jednu novost koja je istinita, koja je vjerodostojna, koja je postojana. I ono što je važno shvatiti, a o čemu nam progovara ta Božja riječ kada govori o strahu, jest govori nam
gdje je prostor gdje se odvija strah. Psiholozi, psihijatri će reći da je prostor gdje se odvija strah ljudski mozak. Ali Biblija kaže drugačije. Biblija kaže da je prostor gdje se odvija i rađa strah čovjekovo srce. A znate zbog čega? Zato što je srce prostor gdje čovjek stvara ljudske odnose. I kada nekoga pustite u svoje srce, taj teško izlazi iz njega. Tako isto i sa strahom. Ako ga pustite da zavlada u vašem srcu, onda teško izlazi iz njega. Zato što kontrolira čitav čovjekov život. Srce je mjesto gdje prebiva radost, gdje se nastanjuje ljubav, gdje čovjek osjeća sigurnost, osjeća mir. I zato se tu uvlači strah. Zato čovjek svoju najveću slabost pokazuje u tom srcu. Zato što tu se on nastanjuje. I Biblija nam to snažno progovara. Govori o srcu kao mjestu pred kojim čovjek, gdje se uvlači čovjekov strah. Ona govori i o izvoru straha. Biblija kaže kada se to strah pojavljuje. I onda kaže, to je onaj trenutak kada čovjek spozna vlastitu ograničenost. Što smo već malo prije spomenuli. Kad čovjek shvati svoje limite, tada se uvlači strah. Jer ona nas uvodi u prostor nepoznavanja. Strah nas uvodi u prostor neznanja. Dovodi nas do onoga što ne znamo. I onda se čovjek boji pred onim što ne poznaje, pred onim što ne zna. Jer čovjek kada shvati da ne možeš sve što bi htio i da se stvari ne događaju onako kako si ti zamislio, tada se rađa strah u tvom životu. U tom trenutku, kada vidiš da sve odmiče kontroli. Ja više ne mogu vladati tom jednom određenom situacijom. Osim toga, Biblija nam govori o čovjekovoj reakciji na strah. Ona kaže kako to čovjek reagira kada ga uvati strah. I onda kaže zanimljivo, Sveto pismo, pogotovo tamo kad su Izraelci hodali pustinjom i kada ih je zahvatio strah da ih je Bog i Mojsije napustili, da je Bog digao ruke od njih i onda kaže kriknuše i počeše napadati Mojsija. To je ono što se događa u našem životu kad osjetimo strah. Najprije vrisnemo, a taj vrisak ne mora biti glasan. Može biti vrisak u našem srcu, u našoj dubini. I druga stvar, počnemo napadati druge. Strah se manifestira napadima, optužbama i to ružnim uvredama. Ljudi koji osjećaju strah, oni su strašno agresivni. Oni neprestano imaju potrebu druge potkopavati. Oni neprestano imaju potrebu drugima govoriti loše, vrijeđati ih. Zato što osjećaju sami unutarnji strah. Jer nisu osjetili sigurnost ljubljenosti koju pruža Gospodin. Pritom se događa da određeni kriva za tu situaciju, na neki način mi ga tražimo. Ko je kriv zbog toga što ja osjećam strah? A onda nemalo puta osobe koje su u strahu izokreću stvarnost u potpunosti. Naš narod ima jednu lijepu poslovicu koja govori baš o tome, a glasi vam ovako, čuli ste 100%. U strahu su velike oči. Čovjek koji je u strahu sve vidi izokrenuto, sve vidi povećane, iskrivljuje sliku stvarnosti. Osoba koja je u strahu vidi nestvarno, ona vidi onoga čega nema. Ona sebi stvara sliku takvu, a toga uopće nema. I zato je često strah prepreka našemu životu. Ona istinska prepreka koja nam ne dopušta živjeti. Jer ne vidimo realno svoju situaciju ako smo u strahu. Neki naš problem, neka naša poteškoća, neka naša povrijeđenost od drugih može nam dopustiti da se strah uvuče u naše srce i da mi počnemo gledati taj događaj i tu osobu i tu situaciju potpuno iskrivljenim pogledom. Tumačimo sve na svoj način.
I onda neki događaj, neku situaciju, neku riječ, ti ćeš tumačiti onako kako tebi volja. Ti ćeš reći da je ta osoba rekla nešto samo da tebe povrijedi, da tebe zgazi. A možda uopće nije mislila na tebe u tom trenutku. To je ono što nam strah čini. Da gledamo velikim očima. Da jednostavno izokrenemo stvarnost. Da postanemo uvjetovani našom boli, našim problemima, našim neprihvaćanjima drugih i onda postanemo sputani u svemu tome. To nam strah čini. Strah lomi nas. Lomi nas do te mjere da sami sebe više ne prepoznajemo. Da ne možemo život i stvarnost života gledati realno. I zato nas strah može kočiti do mjere isfrustriranosti. Osobe koje žive strah, one su isfrustrirane osobe. Zato što postoji neka prepreka u njihovom životu koja ne dozvoljava da žive ispunjeni život. Oni neprestano žive tuđe živote. Te osobe neprestano žive živote svog prijatelja, susjeda, kuma, kume, prijateljice, muža, a nikako da zažive svoj život. Da počnu realno gledati svoju situaciju. I zato su frustrirane. To jest, oni nisu u mogućnosti normalnog, zdravog i jednostavnog življenja, ophođenja, djelovanja i nadanja. Te su osobe sputane. Dopustili su da im strah izokrene stvarnost, izokrene njihov život. Tu vam je primjer koji lako se može navesti u našem životu, a to je da nas strah, kako kaže Ivo Andrić, koči pamet i vezuje ruke. Ima ljudi koji se zbog straha nisu nikada odazvali Božjem pozivu. Ima ljudi koji zbog straha nisu nikad pitali neku curu koja im se sviđa ili dečka koja im se sviđa za kavu, za izlazak. I oni su već u svojoj glavi stvorili takav film da će ta osoba nju odbiti, da ona nju ne voli, da ona nju ne prihvaća. I oni žive u tom strahu. To vam je primjer toga straha koji koči i vezuje ruke. Da ne možeš ništa u svom životu napraviti. Ti si nesposoban za život, jer te strah zarobio. I jedan od najopasnijih strahova u koje ljudi upadnu, a u koji nikako ne bi htjeli upasti, je strah od gubitka ljubavi. Kad se preplašiš da ćeš izgubiti osobu koju voliš. I kada zaživi taj strah u tebi, u tom trenutku se rađa ljubomora. I ti postaneš, umjesto da dopuštaš da ona osoba koju voliš raste u svojoj slobodi kraj tebe, tvoj život nju počinje gušiti. Tvoja ljubav guši tu osobu. To je najgori strah koji može zahvatiti naš život. To vam je veći strah od smrti, a to da me nitko neće voljeti. Da ću ostati sam. Da ću biti pale sam na svijetu. To je taj unutarnji strah. I iz tog straha se događaju lomovi u našim obiteljima, lomovi u našim brakovima, lomovi u našim zajednicama. Zato što mi mislimo da ćemo biti napušteni od osobe koju volimo. A to je krivo. I zato ako želite uništiti svoju obitelj, ako želite uništiti osobu koju volite, samo postanite ljubomorni. Samo dopustite da se u vas uvuče taj strah od gubitka ljubavi. I to će vam biti 100%. Jer to je jedini plod. Istinska ljubav koja nadvladava strah jest ona koja meni dopušta da rastem u svojoj slobodi. Da budem slobodna osoba i da rastem kroz slobodu u odgovornosti. To je važno za čovjeka. I to je važno da jednostavno u nama ne zavlada taj strah od ljubavi koja od nas može učiniti hodajuće mrtvace. Ima ljudi koji hodaju, ali koji za njega nitko drugi ne postoji. On je sve one koji su oko njega pokopao svojom ljubomorom, pokopao svojim problemima, pokopao svojim vlastitim strahom.
Prije nego što ovaj prvi dio završimo, spomenut ću još jedan strah koji je Fra Marin rekao da moram spomenuti, a to je strah od snova. Što onda kad počnem sanjati i kada me ti snovi toliko zarobe da ne mogu normalno živjeti? Ono što je jako važno je da su snovi jedna zanimljiva tema o kojem bi se isto dalo održati možda jedna tribina i oni imaju određenu vrijednost u čovjeku u životu. Kad bismo rekli da snovi nemaju određenu vrijednost, slagali bi vam. Ali snovi imaju vrijednost u čovjeku u životu. Ali važno je znati da ono što sanjamo često baš i nije istinito. Najčešće nije istinito. Snovi mogu biti projekcija nekog našeg vlastitog života, ovo što živimo u svom danu, ali može biti čista glupost. I zato je važno da sebi u glavi, svojim razumom koji smo dobili od Gospodina, predočimo da ja ne dopuštam niti jednom snu koji nije dio zbilje, da ravna mojom zbiljom, da ravna mojom životnom situacijom. Da ako ja dopustim da me neki san toliko obuzme, da ja sutra da neću izaći iz kuće jer sam sanjao da će mi past cigla s krova na glave, onda nešto nije u redu u mojoj glavi. Ne smijemo dopuštati da nas na neki način zarobe takvi snovi. Jer istinski slobodni ljudi, oni su koji hodaju u Božjoj blizini, u Božjoj prisutnosti, u Božjoj naklonosti, a ne oni koji žive svoje neke vlastite snove koji često nisu realni. I zato je važno znati da se možemo riješiti toga straha. A o rješavanju toga straha i o jednom drugom strahu koji je jako važan za kršćanski život nakon pjesme. Je li tako? Dobro.
Kako smo govorili o strahu da nas zarobljava, a očito na ljudskoj zemlji, od kad je Krist uskrsnuo, nema niti jednog zatvora koji ne bi mogao biti otvoren i koji nas ne bi mogao osloboditi, zato što je onaj najveći zatvor, a to je ljudska smrt, Krist otvorio svojim životom, svojim uskrsnućem. I zato niti straha, bez obzira koliko u nekom trenutku ga osjećamo na svojoj vlastitoj koži, ga osjećamo u svom životu, možemo ga se riješiti. I to nam je utješna riječ. Postoji put koji nas, ajmo tako reći, oslobađa straha. Put koji možemo nadvladati svoj životni strah. Spomenuo sam sada uskrsnuće Kristovo i zasigurno su to bili događaji koji su učenike Isusove strašno opteretili. Kaže evanđelist Ivan, koji vam je evanđelist detalja, njemu su jako bitni detalji. Kada govori o događaju Kristova uskrsnuća, onda kaže da su učenici, oni koji su s njim bili svaki dan, u strahu od Židova zatvorili vrata. Ta slika je snažna, zato što to pokazuje u kakvu zarobljenost mi ulazimo kad dopustimo da nas strah zahvati. Zatvaramo vrata svoga života. Ali tu evanđelist ne staje. On kaže da Krist ulazi kroz ta zatvorena vrata među svoje učenike i da im upućuje riječ koja je čudesna. Ali čudesna zbog toga što su ti učenici dopustili da ona zavlada njihovim životom i da uništi njihov strah, do te mjere da mogu Krista propovijedati. A ta je riječ mir vama. To je riječ koja je snažna i to je riječ koja doista čovjeka može osloboditi od straha. Kako se straha riješiti? Prva stvar jest da se treba suočiti sa strahom. Ako želimo se riješiti onoga što nas smeta, onda moramo toga postati svjesni. Ne skrivati pred tim. Osim što čovjek koji ne poznaje svoje granice, rekao sam da su takvi najopasniji ljudi, postoji i oni osobe koje se ne žele suočiti sa svojim nekim strahom. Kada čovjek postane svjestan svoga straha, počinje i ključ oslobođenja. Onda mi postajemo slobodni. I zato je to uočavanje, to prepoznavanje, to suočavanje, razotkrivanje straha i put njegova rješenja. Ali je jedan uvjet da bi se straha uistinu riješili, da bi se sa strahom ispravno suočili, da bismo ga razotkrili, mora biti rečeno to da se taj put njegova razrješenja događa u okviru ljubavi. Okrilje ljubavi je prostor gdje se čovjek oslobađa straha. Strah se nadvladava ljubavlju. Reći će apostol Ivan, kada piše svoju prvu poslanicu, onda nakon što govori i objavljuje da je Bog ljubav, onda kaže straha u ljubavi nema. I svaka istinska ljubav pobjeđuje strah. A što to znači? To znači prepustiti se ljubavi. Biti vođen njezinom logikom, koja ponekad odskače od nekih mojih očekivanja, od mojih planova, od mojih okvira i mojih razmišljanja. I tada upravo, kad dopuštam ljubavi da me vodi, onda se ja oslobađam i nadvladavam strahom. I baš zbog te ljubavi u kojoj se događa i u kojoj se rješava taj strah, Sveto pismo nam objavljuje da je čovjekov saveznik u borbi protiv straha Bog. I kažu neki koji su čitali Sveto pismo pa se bave tom statistikom,
da u Svetome pismu postoji 36 puta u različitim oblicima sadržana poruka ne boj se, ne bojte se. I onda brojni to tumače da je to za svaki dan u godini. Da imaš svaki dan u godini poruku Božje riječi za svoj život, ne boj se. Hrabar budi, odvažan budi. Dopusti da ljubav nadvlada tvoj životni strah. Ako nam je Bog saveznik u borbi protiv straha, onda možemo se pitati zašto se uopće govori o nekom strahu od Boga. Čuli ste sigurno da brojni ljudi spominju strah Božji. I kada nabrajate 7 darova Duha Svetoga, jedan od njih je i strah Božji. Kako sa to? Strah nešto što nas zarobljava, a sada je pak to Božji dar. Ko je sad tu lud? Ko će se sad u svemu tome snaći? Je li to tako ili nije to tako? Ono što je jako važno, a to nam spominje ta Božja riječ, da čovjek u svakom susretu s Bogom najprije osjeća ono paf, iznenađenje, osjeća strah pred nekim nepoznatim koji ga bitno nadilazi. Osjeća nekakav, to su rekli stari Latini, tremendum. On je potresan tim otajstvom. On stoji pred tim otajstvom fasciniran, zadivljen. I to otajstvo u njemu budi strah. Ali takav strah prvi put susrećemo u Božjoj riječi kod Adama. Vi znate, nakon što je Adam sagriješio, da onda Bog se tamo, tako piše pisac knjige Postanka, koristeći te nekakve antropomorfne oblike, odnosno Bogu davajući neke ljudske osobine, kaže da je Bog šetao vrtom i da je tražio Adama. I onda ga pita: Adame, di si ti? Gdje si? I Adam mu odgovara što? Čuo sam tvoj korak po vrtu, pobojah se jer sam gol, pa se sakrih. Vidimo da se Adam skriva zbog straha. Adam bježi pred Božjim pogledom zato što osjeća strah. On misli da ga je Bog odbacio jer je prekršio neku njegovu zapovjed. Ali ovaj Božji poziv i ovo Božje traganje za Adamom je svima nama poticaj da jednu stvar shvatimo i razumijemo Božju želju. A to je da Bog želi da mi svoje životne strahove živimo pred njim. Ne pred svojim iskustvima, ne pred svojim razmišljanjima, ne pred svojim očekivanjima, ne pred svojim planovima, nego pred Bogom. Svoj strah živi pred Bogom. To je Božja želja i Božja čežnja. Božje traganje koje je upućeno nekad Adamu kroz riječi: Adame, gdje si? A danas meni i tebi. Da te Bog pita: gdje si ti? Koji je tvoj strah? Zbog čega od nekog straha bježiš predamnom? I upravo rješavajući se tih svojih životnih strahova koje sada živimo pred Božjim licem u okrilju ljubavi, rađa se jedan drugi strah, a to je strah Božji, dar Duha Svetoga. Zato što taj strah koji nas je ponekad činio da se skrivamo, sada od nas prerasta u strahopoštovanje. Stojimo pred Bogom iz strahopoštovanja. Strah Božji je strah u kojem trepti naša duša, da nećemo Bogu biti dovoljna radost kad nas susretne. Znate, kad se dvije osobe vole, ono ludo se vole, jedni drugi bi sve dali jedni za drugo. Ali onda misliš da možda nisi negdje pogriješio i da ta osoba kad je susretneš, ti joj nećeš biti dovoljna radost. Ona se tebi neće dovoljno obradovati. Neće ti dovoljno raširiti ruke da bi te mogla zagrliti. To je taj strah Božji. To je ono što mi osjećamo pred Bogom. Taj strah da mu nećemo biti dovoljna radost. Da nas on neće dovoljno moći zagrliti. I zato kada Sveto pismo, kada Bog progovara o strahu,
onda nam govori da je strah vezana uz vjernost Božjoj riječi, vjernost njegovim zapovjedima. Jer njegove zapovjedi nisu tu da bi predstavljale problem u našem životu, da bi nam još više otežale naš život, nego da bi nas uvele u zajedništvo s Bogom, da bi nas uvele u ljubav, da bi nas oslobodile tih životnih strahova. I zato važno je shvatiti da nas strah Božji, to drhtanje pred Bogom ljubavi, to da mu nećemo biti dovoljna radost, dovodi do toga da osjećamo još jedan strah, a to je strah od grijeha. Ja ne želim počiniti grijeh zato što znam da ću uvrijediti onoga kojeg volim neizmjerno. To je ono i strah Božji. To je ono što je najpotrebnije čovjeku. I zato je najgori onaj životni strah ako izgubimo taj strah Božji i ako izgubimo strah od grijeha. Jer ako čovjeku maknete Boga iz njegovog života, onda on može činiti sve. Njemu je sve dopušteno. On više nema mjerila. On više nema nekakve kriterije. I zato nam je potreban Bog. Bog koji nam se objavljuje i Bog pred kojim naše srce jednostavno raduje se. Stoji u strahu da ga ne povrijedimo, da ga ne uvrijedimo. Jedan od izvrsnih opisa straha Božjega jest koji je dao jedan pjesnik. Znate, pjesnici ponekad neke stvari napišu, možda i nesvjesno, ali jako dobro napišu. A taj pjesnik je vaš Framarin, koji u jednoj pjesmi, a ta se pjesma zove Jedan od nas, kaže ovako, Bogu on govori: samo me strah da se ne umoriš od naših lutanja i naših padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja našeg obraćanja. To je onaj istinski strah. Da se mi bojimo, da mi izgaramo iznutra, zato što da se Bog ne bi umorio čekajući naše obraćanje, naše okretanje njemu. To je strah Božji, a ne strah od nekakve kazne u koju mi ljudi često upadnemo. I onda mislimo ako nismo napravili ovo i ono, da će nas Bog sad kazniti. I onda mislimo da neko trpljenje, neki križ koji imamo u svom životu, da je to Božja kazna zbog nečega što nešto nismo učinili. Ma nije. Križ, braćo i sestre, koje nosite u svom životu, nikad nije razlog da nas udalji od Boga. Nikad Bog ne dopušta da se neki križ i neki teret, neki problem dogodi u tvom životu. Ne zbog toga da te udalji od Boga, nego da te približi njemu. Križ nije mjesto okrutnosti Božje prema nama, nego prostor gdje Bog iskazuje prema nama svoje milosrđe. Gdje se možemo osjetiti voljeni do kraja. To je križ. Ne mjesto Božje ogorčenosti, Božje kazne, nego mjesto Božje ljubavi. I zato bilo bi dobro kad bismo već od večeras svoje strahove možda i vidjeli kao svoj životni križ i pokušali kroz te strahove ući u zajedništvo i povezanost s Bogom. Da nas veže, da nas poveže, da živimo doista u svakom trenutku s Bogom. Zato što nam je On to dopustio da osjetimo, da bismo se mogli približiti njemu. Njemu pred kojim se uklanja svaki životni strah. To je ono što je jako važno. I zato prepuštajte Gospodinu putove svoga života. Prepusti mu sav svoj teret. Daruj mu svaki svoj strah. Ma nemoj se ustručavati pred Bogom biti ono što jesi. Jer tamo si najviše pozvan biti ono što jesi. I ako ti je teško, ako te muči neki životni strah, ma klekni pred križem koji imaš u svojoj sobi ili u svojoj kući i zamoli Gospodina da ti bude snaga, da ti bude potpora, da ti dadne milost da proživiš živeći u njegovoj blizini istini. To je ono što je važno. I zato križ, kao što sam rekao, mjesto je ljubavi. Ljubavi koja nadvladava naš strah. A ljubav ima jednu jaku vrijednost u našem životu. To je da mijenja pogled.
Mijenja naš vlastiti pogled. Mi ljudi smo takvi da ne možemo promijeniti svoju glavu, ali možemo promijeniti svoj pogled na neke stvari. I ljubav nas uči mijenjati naš pogled na neke događaje, na osobe, na situacije, na probleme. Neka nam doista, Bog pomogne da na svoje strahove gledamo njegovim pogledom. Onim koji nam daje smirenje, onim koji nam daje utočište u našim životnim nesigurnostima i vjetrometinama u kojima se svaki dan nađemo. To je ono što je važno. Jednostavno dopustiti da ljubav promijeni moj pogled na svijet, na događaje i na osobe. Neka nam, doista, Gospodin pomogne da se oslobodimo straha. Ja se nadam da će nam, i ova tribina pomoći utoliko da postanemo doista pobožni. A prema Božjoj riječi biti pobožan znači biti bogobojazan. Ne imati straha ni pred kim osim pred Bogom živim. I to strah ljubavi, a ne strah koji nas potapa, ne strah koji nas zarobljuje, nego strah koji nas uči ljubiti druge, živjeti u zajedništvu s njima. Zato, braćo i sestre, važno je nešto shvatiti, a to je da mi moramo postati svjedoci. Ja bi istinski volio kad bi nam ovaj događaj ovdje pomogao da budemo svjedoci Boga koji uklanja naše životne strahove. Da to pokažemo u svojoj sredini, u svojoj obitelji, na svom radnom mjestu, u školi, u studiju, da ti pokažeš da te Bog oslobađa tvojeg životnog straha i da ti daruje milost da ideš novim životnim koracima. I zato biti hrabri svjedok, ne bojazan svjedok, nego hrabri svjedok koji govori da hrabrost nije odsustvo straha, nego je hrabrost pobjeda nad njim. Hrabar nije onaj koji ne osjeća strah, taj smo rekli da je lud, nego hrabar je onaj koji je postao svjestan svoga straha, koji se suočio s njim i koji ga je pobjedio, ne svojom, nego Božjom ljubavlju. I zato živjeti kao svjedok koji je oslobođen straha znači jedno, dopustiti Bogu da te pobjedi. Da onda ti pobjeđen možeš pobijediti svoje strahove. Jer ono što se događa kada Bog nas pobjedi, nije da nas ponizi, nije da nas povrijedi, nije da nas gazi, kao što to mi ljudi kada pobjedimo jedni druge u nekim svojim riječoborstvima. Nego Bog kada pobjedi nas, onda nas ne ponižava, nego nas čini poniznima, uzvisuje nas. Daruje nam milost da ga prihvatimo onakvim kakav on jest. Bog nas pobjeđuje da bi nas preobrazio, da bi nas učinio novima. Neka doista Bog i preobrazi svaki naš strah koji nosimo u svom životu kako bismo mogli biti kao djeca njegova. A to su djeca koja hode u strahu Božjemu bez ovih ljudskih strahova. Hvala lijepa. Vjerujem da vam je puno stvari postalo konkretnije, jasnije i da će biti plodova od našeg večerašnjeg susreta, ili bar kad ne možete mijenjati glave, što je Fra Bojan spomenuo, da promijenite pogled. Da više strah nije neka prepreka, nego prilika za rast. Kao i uvijek, ima pitanja. Možete slobodno dignuti ruke, jednu ili drugu, i pitati bilo što Fra Bojana, sada, bilo tko. Šta strah vas je pitati? Nema pitanja, jel? Još bolje. Fra Marin je rekao sat vremena, onda kad je zazvonilo 9, mene uhvatio strah da sam pretjerao pa završio prije. Prije nego završimo, Fra Bojan vam živi tamo kraj Pulske arene.
jedna crkva, pa ako nekad navratite preko ljeta na kupanje, slobodno mu se javite, ili ako budete na koncertu nekom pa da znate gdje ćete prespavati. Ako dopušta ovo. Naravno. Dobro, evo za kraj još ćemo zamoliti sestre Ramljak da nam otpjevuju još jednu pjesmu. Prošli put nas je, aj nemoj ti ići još, neka vas još malo, ajde minut. Prošli put nas je oduševila Aleluja. Jel možemo još jednom čuti Aleluju za dušu? Pa ćemo onda kući. Još jednom hvala sestrama Ramljak, zvaćemo vas opet, sad smo vas uhvatili, gotove ste. Par informacija, misa za mlade, sljedeća je 5.2., petak. Naš predslavitelj je fra Antonio Šakota iz Mostara, ga vi studenti znate, preko susreta za mlade, tako da vas očekujemo u petak. Molitvena svake subote u 8 sati u dvorani Svetog Ante, samo što će sada u subotu biti klanjanje u Novoj crkvi jer je toplija, pa se vidimo u subotu u 8 sati u Novoj crkvi na klanjanju. Sljedeća tribina za mjesec dana, bit ćete pravovremeno obaviješteni. Hvala vam još jednom na dolasku, čuvajte se, ne bojte se, laka vam noć i Bog na pomoć.